Godine izložba Fotostrip je u biti Marino Fotostrip ili Zburninskog lista 2005. do 2008. godine i sad smo odlučili to nakon korenja galerije Opatinski Fortun, samostalna izložba tih mojih radova koje sam ja radio u 3 godine. Radovi su nastajali svaki mjesec do četvrtka ujutro. Za Liburnijski list, to je stvarno bilo zadnje što sam napravio kad smo zaokružili tu cjelinu Liburnijskom. To je bilo zadnje što sam predavao. A čak bi reda više ne hode van? Pa evo, manje stranice, tako da ni prostora za to. Kako sam ga počeo, tako sam ga i pitio, spontano.